Na njega, što ćemo snimati? To smo skinuli i stavili što se bojite kukuno. Dana prije 19. Možem da nakon njega vlad već ima ovo zavida. I vrhovni zapovjedniče, počasna postrojba Hrvatske vojske postrojena u vašu čast povodom obilježavanja Dana pobjede domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja i 27. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Molim, izvršite pregled. Prijavak podnosi zapovjednik Hrvatske kopnene vojske general pukovnik Šerić. Hrvatski vojnici, pozdrav domovini! Malinarić, Darko Margeta,